pospjevajte s nama, može? Ajde, ko je jači? Tražio sam da poda prave riječi da cijam. Pitao te svaku noć. Ljudi, imamo zadatak za vas. Ako nas želite nastaviti gledat na ovom kanalu, morate... Obavezno se subat na ovaj kanal. Lajkovi su najbitnija stvar, tak da ono, bez njih. I onda se gledamo na 360 kanalu. Sam nisi htjela pomoć, gdje bi nam bio kraj, kuku mi daj, imali smo isti san, možda dale nije bilo važno, sviraju trube. Ako poželiš, bit će za uvijek. I šta? Samo nemoj biti fe. Rušio sam svaki dan zidove do tebe. Lagao i svaku noć, ali nije dobra noć, gdje bi nam bio kraj, ruku mi daj, imali smo isti san, možda dale. Thank you.